Some say never, but they never done come. Yeah, and took our tries. It's been winning, but the lovers ain't done. O čemu trenutno svjedočimo je prosvjed učenika u sklopu s globalnim tjednom za klimu koji je inicirala 16-godišnja šveđakinja Greta Thunberg. On je rezultat aktivnog informiranja Ministarstva zaštite okoliša Republike Hrvatske i usmjerenih i na mlade. Nešto više o prosvjedu reći će nam voditeljica prosvjeda Lucija Lauš. Lucija, zašto smo ovdje i što te motiviralo? Danas smo se okupili ovdje kako bi prosvjedovali protiv onih koji uništavaju naše šume, vode, životinje i biljke, te protiv onih koji dalje ispred naše budućnosti stavljaju vlastitu zaradu. Također prosvjedujemo za one koji se ne mogu boriti sami. Ovim putem zapravo želimo osvijestiti građane kako je vrijeme na promjenu i da problem uistinu postoji. Zato je sada vrijeme da se svi okupimo zajedno i borimo za našu budućnost.